Put oslobođenja, put povjerenja. Decenijama Bosna i Hercegovina pokušava definisati svoje granice, no bezuspješno. Najbliže do dogovora smo sa Hrvatskom, ali najteže će po svemu sudeći biti sa Srbijom. Gdje su problemi i koliko smo daleko od unutrašnjeg konsenzusa, istraživao kolega Slađan Tomić. Iako je najmlađa država s kojom graničimo, čini se da su nam dobrosusjedski odnosi najbolji. Jedini međunarodni ugovor o granici imamo s Crnom Gorom. Kažu da jedna država nema sve odlike državnosti ukoliko nema definisanu državnu granicu sa svojim susjedima. Sva je granica utvrđena, a samo je trebalo izvršiti određene korekcije oko Rudog. Prosto je nevjerovatno da ljudi nisu imali hrabrosti da to podrže, a bilo bi veoma pozitivno i riješilo bi čitav niz stvari u odnosima Bosne i Hercegovine i Srbije, te izvršilo pritisak i na druge strane, sa kojima je problem granice daleko složeniji, da i one pokažu dobru volju. Srbija je tražila promjenu granice na 3, a ne na jednoj lokaciji, tvrdi to prvi čovjek najvećeg zakonodavnog tijela u zemlji Šefik Džaferović. U tom prijedlogu je i pravo raspolaganja na hidroelektranama na Drini na 100 godina. U razmjeni metar za metar, kako traži Srbija, BiH bi umjesto struje dobila šumu. Nuditi kvadratni metar šume za kvadratni metar rijeke ili akumulacionog jezera isto je što i nuditi kilogram uglja za kilogram zlata. No predsjednik Državne komisije za granice Željko Obradović kaže Srbija službeno nikada ništa nije ponudila, a tražila je. To su jezera Zvornik, znači hidrocentrala Zvornik, Bajina Bašta, pruga Beograd-Bar i dio teritorija u općinama Arudo i Priboj, tako međuriječa. No Miloradu Dodiku to ne smeta. Ja kažem da će biti granica onako kako Srbija kaže. Granica sa Srbijom je identifikovana 2002. ali Srbija nije htjela potpisati ugovor dok ne dobije ono što želi. Hrvatska je potpisala, ali ugovori nikada nisu ratifikovani u parlamentu. 2005. bili smo najbliže dogovoru. Tad su predstavnici Republike Hrvatske tražili određene korekcije. Postavili su nam jedno pitanje novih dokumenata oko granice na moru u Neumu. I tu su daljnji razgovori stali, znači granica nije ratificirana. BiH milijone gubi zbog toga što njene resurse koristi Hrvatska. Akumulacija iz Buškog jezera u BiH ide za hidroelektranu Orlovac u Dalmaciji. Sve na osnovu ugovora kojeg su potpisali sa Herceg Bosnom. Vidjeli smo koliko imamo problema sa razgraničenjem sa Hrvatskom, posebno ovo što se tiče mora i Pelješkog mosta. Mislim da bismo trebali što prije reagovati da riješimo tu situaciju razgraničenja sa Srbijom, da ne bi nam se ponovila slična situacija. Jasno je da, barem što se Bosne i Hercegovine tiče, u stvari želje, jeli, da se to pitanje na pravi način pristupi, nema. Kod bosansko-hercegovačke strane ćete uvijek imati samo reakcije na ono što se dešava u susjednim državama, nećete nikad imati proaktivan stav po tom pitanju. Zbog svega najviše ispaštaju BiH građani, a njihov novac troše komšije. BiH ne isključuje ni mogućnost sudskog rješavanja spora.